Da li vam se nekad dogodilo da ste nešto više puta zaboravili? I onda ste si više puta i ponovili ne smijem to ponovno zaboraviti. I više puta ste si ponovili upravo to riječ ne smijem to ponovno zaboraviti. I tu riječ zaboraviti ste si toliko utisnuli u mozak da u svaki put kada i pomislite na nešto drugo, opet ćete to zaboraviti. Ako želite promijeniti upravo ovo da ste nešto zaboravili, počnite sami sebi govoriti u pozitivnim rečenicama. Recite sami sebi, sjetit ću se ponijeti ruž. Sjetit ću se uzeti neseser. Sjetit ću se uzeti ključeve. Sjetit ću se uzeti dokumente. I kada to više puta ponovite, onda ćete opet poslati mozgu signale o tome da ćete se sjetiti. Sjetit ćete se napraviti ono što ste predvidjeli i sjetit ćete se napraviti ono što vam je potrebno. I na taj način ćete promijeniti svoj stav i počet ćete pozitivno razmišljati i sjetit ćete se. Svakako trebate zaboraviti riječ zaboraviti. I počnite koristiti riječ sjetit ću se. Počnite pozitivno razmišljati. Isto tako promijenite rečenicu ja ne mogu u rečenicu ja mogu. Kada počnete pozitivno razmišljati, tada će vam se i događati pozitivne stvari i promijenit ćete stav prema sebi i promijenit će se i vaš dan. Bićete sretniji, produktivniji. Pozitivan način razmišljanja je ključ za sretnije stvari. Isprobajte ovu metodu već danas. Počnite govoriti u pozitivnim rečenicama. Umjesto riječi zaboraviti, počnite govoriti sjetit ću se. Ja mogu, ja hoću i sjetit ću se napraviti nešto što danas trebam napraviti. I svakako, sjetite se pretplatiti se na naš kanal i slušati dalje naše savjete o poboljšanju zdravlja i o promjeni načina života.